Kamere, hvala. Današnji sastanak je po meni bio vrlo uspješan. Dakle, ovo je nastavak saradnje između Federalnog ministarstva za pitanje boraca i kantonalnog ministarstva iz Hercegovačko-neretvanskog kantona, dakle i Zapadno-Hercegovačke županije. Imali smo jučer i danas vrlo uspješne sastanke na ovom prostoru. Dakle, razgovarali smo o realizovanom programu Federalnog ministarstva za pitanje boraca i kantonalnih ministarstava u protekloj godini, o planu i zahtjevima za ovu godinu, i mislim da je bio vrlo dobar dijalog i o pitanjima o kojima se slažemo i o pitanjima koja su otvorena. I ono što je najvažnije, prvi i osnovni zaključak je dogovoren na svim ovim sastancima da se sva pitanja iz oblasti boračko-invalidske zaštite trebaju rješavati dijalogom u institucijama od općina, kantona, federacije do države, onim institucijama koje su se ta pitanja zadužene. Dakle, smatramo da je dijalog rješenja nikak ulica, i to je po meni jedan vrlo važan stav koji smo zajednički uspostavili. Također je zatraženo od Federalnog ministarstva za pitanje boraca, vlade, federacije i parlamenta da se čim prije dva bitna zakona, dakle zakon o boračkim udruženjima od posebnog društvenog značaja i nacrt zakona o pravima demobilisanih boraca nađe čim prije u parlamentarnoj proceduri. Prije svega da se zakon o boračkim udruženjima od posebnog društvenog značaja usvoji na narodnoj sjednici, jer se on nalazi već u parlamentu, a da se ova pitanja i ovi zahtjevi koji regulišu statusna pitanja demobilisanih boraca čim prije nađu u proceduri i vlade i parlamenta. Mislite li da ste bliže, barem korak bliže nekom rješenju po pitanju ovih prosvjeda u Udruge zaboravljenih branitelja, kao tako? Mislite li da ima tu neki pomaka? Apsolutno, danas mi je drago da na ovom sastanku, pored svih drugih boračkih udruženja koja su bila prisutna, su bili predstavnici kantonalno i predstavnici Udruge zaboravljeni branitelji, iznijeli su jasno svoje zahtjeve, još jednom obrazložili, i ono što je veoma važno, razjasniti da oni traže da se počnu rješavati ta pitanja kroz institucije, svjesni činjenice da se sve ta pitanja ne mogu odjednom riješiti. Ali njihov zahtjev, kako sam ja danas razumio, je da krene se u proceduru rješavanja zahtjeva od strane demobilisanih boraca. Ima li volje? Apsolutno, ja vjerujem da ima volje, i to je naša zadaća i kantonalnih ministarstava za pitanje boraca i federalnog, da radimo na ovom registru, da unesemo sve podatke, svi zajedno, koji trebaju tamo da budu, da ustrojimo konačno jedinstveni registar branilaca i korisnika. Zakon o boračkim udruženjima je u parlamentu, to je drugi zahtjev. Mislimo da donošenjem tim zakona rješavamo i ovaj njihov drugi zahtjev, kad je u pitanju regulisanje transparentnosti i reprezentativnosti u predstavljanju boraca. I treći zahtjev, kad je u pitanju taj borački dodatak, razjasnili smo da je definitivno rješenje u sistemskom zakonu koji će jasno definisati kroz ovih 15 prava i druga prava, pravo na liječenje i sve ostalo. Dakle, mislim da je ovaj sastanak bio dobar, da je dao određene rezultate i da smo učinili korak naprijed u rješavanju zahtjeva, prije svega, demobilisanih boraca. A ja danas sam ovdje bio u ulozi domaćina federalnom ministru i njegovom izaslanstvu vezano za predstavljanje plana rada Federalnog ministarstva pitanje branitelja za 2018. godinu. Branitelji, braniteljske udruge i općinske službe delegirale su više pitanja. Istakli su naravno i ono pozitivno što se učinilo i ono što bi trebali u nastojećem periodu učiniti. Po meni danas najvažnije pitanje koje je otvoreno je pitanje završetka cjelokupnog braniteljskog statusa, a to je zakon o razvojačenim braniteljima i članovima njihovih obitelji.
Ministar je na današnjem sastanku gospodin Poklarević čvrsto obećao da će delegirati to pitanje na federalnoj vladi i da bi se mogao uskoro naći zakon o razvojačenim braniteljima članovih njihovih obitelji u parlamentarnoj proceduri u fazi nacrta, tako da će moći sve zainteresirane braniteljske populacije raspravljati o njemu, doći u fazi nacrta, znači da će moći raspravljati i ugraditi sve ono što je moguće, vodeći računa o tome da zakon treba biti pravedan, treba biti provodiv i treba biti obranjiv na sudu. S ovim zakonom bi završili kompletan braniteljski ciklus, znači završili bi stradalnike, ratne zapovjednike i razvojačene branitelje, a tada bi u jednom dužem periodu pristupili sačinjavanju i izrade jedinstvenog zakona koji bi obuhvatio svu braniteljsku populaciju po modelu naših susjeda, odnosno Republike Hrvatske i Zakona o hrvatskim braniteljima i članova njihovih obitelji. Evo, hvala. U kojem periodu računate da bi mogao se taj zakon početi uvrštavati i o njemu pričati? Mislite na jedinstveni zakon? O jedinstveni zakon. A jedinstveni zakon iznad donošenja zakona o razvojačenim braniteljima, po mom osobnom mišljenju na tom zakonu je treba pristupiti studiozno, napraviti kompletnu analizu, da bi nam trebalo oko 2 godine da završimo jedinstveni zakon koji bi obuhvatio svu braniteljsku problematiku i na jedan sustavan način završio kompletnu braniteljsku skrb i s tim bi završili da nemamo ni jednu braniteljsku kategoriju koja je hendikepirana i koja je ostala bez ikakvih prava i bez statusa po osnovu sudjelovanja u Domovinskom ratu i obrani Bosne i Hercegovine. Mnogi branitelji će teško i te 2 još godine doživjeti ako se ovako nastavi. Pa evo, u tom slučaju imali bi riješeno to pitanje, ali kroz 4 braniteljska zakona. Ako bi doli zakon razvojača. Ne bi ni jedna braniteljska kategorija čekala na svoj status, ali bi morali to staviti u jedinstveni zakon radi jednostavnijeg snalaženja branitelja svih braniteljskih kategorija, od stradalnički do dragovoljački. Parlament je nama šef. Ne mogu ja njima reći vi ćete zasjedati tad i tad, a oni su nama šefovi. Da, ovo ćete li vi zauzeti se da se održi što prije što ovo prekrije? Dakle, ja ću prenijeti ove zaključke i naravno zatražiti da čim prije održi. 2,5 sata provedena sa ministrom Bukvarevićom. Kakvi su zaključci na kraju svega ovoga? Prije nego što ću se ja obratiti, znači ministar Bukvarević i Begić su vam rekli rezime današnjeg sastanka, međutim ono što smo mi tražili, zaboravljeni branitelji, na tom sastanku je kad će biti upućen u parlamentarnu proceduru zakon o razvojačenim braniteljima zbog kojih se ovih dana vrše masovni prosvjedi u Federaciji Bosne i Hercegovine. Znači, dobili smo obećanja, iako ne eksplicitna jasna, da će taj zakon o razvojačenim braniteljima biti upućen u parlamentarnu proceduru uskoro, kao i zakon o udrugama od posebnog značaja koji je prošao javnu raspravu. A vezano za taj prvi zakon o razvojačenim braniteljima, to je nacrt toga prijedloga zakona i svi ćemo moći aplicirati, znači sve udruge proistekle iz rata, moći aplicirati na taj zakon, a ova udruga razvojačnih branitelja, razvojačeni branitelji u Federaciji Bosne i Hercegovine imaju spremne svoje zahtjeve i amandmane na taj zakon koji se tiču rezolucije branitelja. Znači, mi smo davno odredili naše točke, naše zahtjeve, koncipirali do detalja i financijsku smo konstrukciju razradili, težine toga, tako da ćemo mi imati što reći vezano za taj zakon, čim se on pojavi u parlamentarnoj proceduri. A očekujemo da će biti uskoro. E sad, što je to uskoro? Nisu nam eksplicitno rekli jedan ministar danas kad ćemo biti, ali koliko mi razvojačeni i demobilizirani branitelji federacije učinimo veći pritisak na njih, računamo da će biti što prije. Međutim, po izjavama iz Tuzle, iz drugih županija, ministar Kuharović govori da će biti hitno ubačen, a da se on mora usvojiti najkasnije za 30 dana. Znači, najkasnije za 30 dana. Pa znači, borit ćemo se da on što prije uđe u proceduru i gdje mi ćemo raspravljati, imamo tim HVO, tim Armije Bosne i Hercegovine koji je određen za taj zakup, predstavnike naše, i da se mi u jednoj muškoj raspravi s njima izborimo za naša prava, a tog dana će branitelji znati zašto se borimo i na koji se način borimo.
kad to bude, ali očekujem uskoro. Ministar Begić je spomenuo da bi se to moglo više od 2 godine razvući. Možda malo to previše 2 godine. Što se tiče, ne, možda vi mili niste razumjeli, ali ima jedan krovni zakon koji dolazi nakon zakona o zvojačnim braniteljima, a to je zakon o pravima branitelja i članova njihovih obitelji po uzoru na hrvatski zakon, a taj zakon će znači objediniti ova 4 postojeća zakona o pravima branitelja i zakon o zvojačnim. Taj će biti 6. zakon o pravima branitelja članova njihove obitelji koji će objediniti sve te zakone u jedan. E, to može 2 godine, tu slažem tu pravu, ali ovaj zakon o zvojačnim braniteljima, vjerujte, mi čvrsto vjerujemo, vrlo skoro, a bit će vrlo skoro ako pojačamo pritisak na organe zakonodavne izvršne vlasti federacije, mi i Armija Bosne i Hercegovine, zajedno. Svak na svoj način kako odrede to branitelj. Što nakon očekivanih mjesec dana ovako, znači mi mili očekujemo da se taj zakon razvojačnim braniteljima ubaci uskoro u parlamentarnu proceduru. Svi smo svjesni da on ne može biti riješen na jednoj sjednici, već na nekoliko sjednica. Svjesni smo toga mi razvojačni branitelji, ali računamo kroz nekoliko sjednica, kroz nekoliko dana, sva ćemo pitanja po tom zakonu iscrpiti i ugraditi naše točke rezolucije, a branitelji naši će budno bditi kako se rasprava razvija, šta se događa, pa ćemo vidjeti hoće li on biti za mjesec dana usvojen u formi onakvoj kakvoj mi želimo razvojačani, a ne zakonodavna izvršna vlast. A svjedoci će biti javnost Bosne i Hercegovine i razvojačani branitelji. Zašto se mi zalažemo, zašto se vlast zalaže? S obzirom da izbori uskoro dolaze, možete li podljeći manipulaciji političke mašinerije? Ovako, znači već se događaju za ono što kažu ljudi, za kulirane radnje vezano za neke stranke koje probaju unijeti razvoj među razvojačne brante HVO armije i Bosne i Hercegovine. Neki izgubljaju jeftine pojene, međutim mi na to ne nasjedamo. Opet poručujemo javnosti, niči nismo igrači nikakve politike, nijedne stranke, jer to smo se zakrili sebi ljudima. Ukoliko bi mi pali pod utjecaja bilo koje stranke, mi padamo, mi propadamo. Mnogi će reći kako su neki od nas igrači HDZ-a, ali to nije istina. Neki će reći kako smo igrači SDP-a, DF-a, ni to nije istina. Znači, sve što ljudi kažu moraju stajati svoje riječi i odgovarati. Znači, nismo niči igrači, niti ćemo biti. Znači, mi očekujemo da gonimo ovu borbu bez ikakve podrške stranke ili sa njihovim podrškom. Ako oni žele podržati, nek podrže, a da se mi stavljamo na stranu neke stranke, to nije naš cilj, nije naš zadatak. Od početka smo zauzeli taj stan. Hvala.